Opatija je bogatija za novo kraljevsko kupalište. Otvoren je Royal Beach smješten ispod hotela Royal. Radi se o investiciji vrijednoj 3,5 milijuna kuna, investicija grupacije Mileni hoteli. U sklopu plaže uređen je i Royal Lounge Bar, bar koji stvarno ima jednu vrhunsku ponudu i osvježavajućih pića, koktela, pjenušaca, sendviča i tako dalje. Sve što je potrebno za jedan ugodan i odličan boravak na jednoj ovako lijepoj plaži. Na plaži se nalazi oko 200 luksuznih ležaljki baldahina sa suncobranima. Dan na ležaljci sa suncobranom stoji 115 kuna, a plaža nije namijenjena samo gostima hotela, već je otvorenog tipa. Ovo je bilo neprimjereno mjesto za grad Opatiju, otpadne vode, derutno i to nije bila Opatija. Zbog toga smo molili županiju da se ovo koncesionira, da se uredi i danas na zadovoljstvo grada imamo još jednu lijepu uređenu plažu, ponos grada Opatije. Nova investicija je, osim što je promijenila izgled Opatije, donijela i nova radna mjesta, odnosno na plaži je zaposleno 15 djelatnika. Uz plažu izgrađen je i mul, odnosno privezište za brodove, za koje se pobrinuo grad u sklopu nulte faze uređenja Opatijske luke.